Povodom Međunarodnog dana ljudskih prava u učeničkom domu Čakovečke graditeljske škole otvorena je glazbena radionica. Tamo će se održavati glazbene i plesne grupe mladih hrvatske i romske nacionalnosti. U protekla 3 mjeseca marljivo se radilo na izgradnji glazbene radionice u učeničkom domu graditeljske škole Čakovec. Riječ je o građanskoj akciji koju je provodila udruga Zora s graditeljskom školom i učeničkim domom, a podržana je od regionalne zaklade za lokalni razvoj Zamah u sklopu decentraliziranog modela financiranja Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. Građanska akcija je zapravo kratkotrajni program gdje se uključuju pojedinci i građani kako bi svojim volonterskim radom, znanjem i doprinosom stvorili nešto što će koristiti određenom dijelu zajednice ili zajednici. U ovom slučaju u građanskoj akciji Mjesto za mene glazbena radionica. Povezali smo se dakle udruga Zora, graditeljska škola i učenički dom. Učenici, mentori, volonteri, stručno osoblje i domari srušili su i ponovno izgradili prostor za glazbenu radionicu. Među njima je bio i Gordan Horvat iz Đurđevca, učenik 3. razreda graditeljske škole. Požbukali smo sve iznutra, bile su velike neravnine. Sve smo požbukali, postavili smo pogletali, pofarbali, postavili lampe, postavili laminati. Sve smo sredili, ne? Glazbena radionica je gotova, što će se sada ovdje odvijati? Pa odvijat će se muzika, znači svirat će i bend iz doma. U sklopu akcije nabavljeni su instrumenti te opremljena prostorija koja će sada služiti za probe glazbene i plesne grupe stanovnika učeničkog doma i polaznika graditeljske škole, mladih hrvatske i romske nacionalnosti. Rezanjem vrpce, glazbena radionica Mjesto za mene danas je i svečano otvorena, a učenici su za tu priliku pripremili glazbeno-plesni program. Za uređenje glazbene radionice dobiveno je 13.000 kuna, te utrošeno preko 800 volonterskih sati. Ono što je zanimljivo, znači su dobili priliku i za druženje i stvoriti nešto za sebe, ali su dobili prilike naučiti ove neke zahtjevnije građevinske aktivnosti koje možda ne bi drugdje dobili priliku naučiti i u biti sudjelovalo je 31 osoba mladih, 12 nas odraslih, znači mentori, domari, stručni suradnici i slično. Članovi udruge Zora u suradnji s učenicima, mentorima i volonterima još jednom su pokazali da se s malo sredstava i puno dobre volje može puno